Nebo je upozoravalo da će listopad 2023. biti značajan mjesec. Prekretnica u eskalaciji događaja, prošao je samo tjedan dana, a glavni događaji su se već odigrali. Donosimo poruke talijanske mističarke Gisele Cardie, koje su objavljene na stranici Odbrojavanje do kraljevstva. A poruke upravo upozoravaju, rat je blizu. 30. rujna 2023. ovoj vidjelici Gospa govori: Djeco moja, hvala vam što ste se odazvali mom pozivu svojim srcima. Djeco moja, molite s obzirom na upozorenje koje će vam uskoro doći. Inzistiram na obraćenju vaših srdaca. Željela bih ti reći više, ali znam da nisi spreman. Toliko dugo od vas tražim da se pripremite za ove trenutke, ali često živite kao da se ništa ne događa. Djeco moja, vidite potrese koji ne prestaju. Doista, biti će sve jači. Vode ulaze u zemlju, uzrokuju katastrofe. Ali vi se i dalje ne mijenjate. Ja sam majka i želim da budete sigurni i sveti. Ponovno vas pitam. Obratite se. Ljubite mog sina koji je umro za vas. Djeco moja, od mjeseca listopada nadalje događaj će biti sve snažniji i nastavit će se brzo. Jak znak će šokirati svijet, ali morate moliti. Blagoslivljam te. U drugoj poruci 3. rujna Gospa govori: Draga djeco, hvala vam što slušate moj poziv u svojim srcima. Djeco moja, budite pravedni, nastavi u vjeri, jer samo tako ćeš biti proslavljen. Ne gubi vrijeme. Ovdje sam s majčinskom ljubavlju da vas zamolim za hitno obraćenje. Djeco, čuvajte se vukova u janječoj koži. Molite za crkvu i za posvećene. Djeco moja, rat je blizu i izbiće, a da to ni ne shvatite, progon će se nastaviti. Vaša sloboda je na koncu. Uskoro će vam biti oduzeta. Od onih koji vjeruju da su bogovi na zemlji, ne shvaćaju da postoji samo jedan Bog. Ne boj se, uvijek snažno i hrabro ostani u pravom nauku vjere. Ispovjedajte se, hranite se Euharistijom, vašim jedinim spasenjem. Ostavljam vas sa majčinskim blagoslovom. 30. rujna 2023. Gospa govori: Molite s obzirom na upozorenje koja mu uskoro dolazi. Molite za obraćenje srca. 3. lipnja 2023. Gospa govori: Ovo je vrijeme nevolje i biti će sve teže i teže. Molim vas za molitvu koja je najbolji lijek za vaše duše. Molite da Duh Sveti siđe na vas kako bi izliječio vaše rane. Sprosi milost oprosta i ljubavi. Put koji vodi do Isusa je najteži, ali s pravom istinskom vjerom moći ćeš navladati sve i najžešće zamke. Imajte živu vjeru. Svjedočite Isusovu ljubav. Ja sam majka milosrđa. Ne bojte se, jer sam uvijek uz vas. Moli ispod križa mog Isusa da otvori tvoje srce i hrani ga Božjom ljubavlju. Molite da milost prekrije svijet, posebno ovo čovječanstvo koje ide prema samouništenju. Božja pravda će činiti svoje. Molite, djeco moja, molite. Će teško, ali neophodno. Sad vas blagoslivljam. 3. srpnja 2023. Gospa govori: Ne bojte se vremena koja će doći, koja su vam objavljena. Djeco, uvijek tražite i molite Duha Svetoga da vas vodi u razlučivanju. Ovdje sam da vas naučim hodati i da idete Isusovim stopama. Molim vas za obraćenje. Klanjajte se Bogu u presvetom sakramentu. Neki su previše zaokupljeni stvarima svijeta. 6. listopada Gospa govori: Djeco moja, hvala vam što ste se odazvali mom pozivu svojim srcima. Djeco moja,
Molite, molite jako, molite za Jeruzalem, jer će biti u nevolji. Izabrani ste kao vojnici svjetla da srušite tamu koja vas okružuje. Već sam vam rekla, sve će se brzo srušiti, a opet vam kažem, kad čujete, vidite braću protiv braće, ratove, ove pandemije, lažu demokraciju, djeco moja, živi poruke koje govorim, jer dolaze po milosti, budite ujedinjeni i zapamti, Božja riječ je jedna i zauvijek. Ja onima koji će pokušati promijeniti riječi koje su se ostavio, jer uskoro će vam vratiti ono što zaslužujete, bilo dobro ili loše. Siguraj vodu, hranu, lijekove. Mnoge će milosti se danas spustiti na ovo mjesto. Savi koljeno u molitvi. Ako slinam te sada u moca, Sina i Duha Svetoga, molite za žrtve.